Prehrambeno-tehnološki fakultet Osijek isprofilirao se posljednjih godina kao vodeća sastavnica sveučilišta kada je u pitanju provedba projekata i povezivanje s gospodarskim subjektima. Posljednji u nizu dokaza jest projekt razvoja inovativnog procesa biološke obrade poljoprivrednog otpada u proizvodnji bioplina ProBiotech. To je jedan od ciljeva fakulteta, povezati se s gospodarstvom i ujedno ojačati znanstvenu i stručnu komponentu fakulteta, ali i pomoći u zapošljavanju naših studenata. I upravo je ovaj projekt to potvrdio jer jedan od članova tima, Ivan Čubal, dobio je ponudu i odlazi na prestižni njemački institut na godinu dana. Projekt se može ocijeniti vrlo uspješnim jer postignuti su svi zacrtani ciljevi. Cilje projekta su bili unaprijediti sam proces proizvodnje bioplina. Dakle, to je vrlo jedan izazovan cilj iz razloga što je naša tvrtka partner ima zatvoreni ciklus proizvodnje. Što to znači? To znači da sve sirovine koje imaju unutar svoje grupacije, koji su na neki način i otpad unutar proizvodnje, oni uspiju uspješno iskoristiti i iz nje proizvoditi bioplin. Bioplin kao takav koriste za proizvodnju toplinske energije i električne energije i sad što u tom smislu možete napraviti. Upravo time bavio se istraživački tim 14 mjeseci koliko je bilo trajanje projekta. Mi smo uspjeli unaprijediti, upotrijebiti jednu ekološku metodu, dakle primjenu mikroorganizama, u cilju razgradnje poljoprivrednog otpada i unaprijediti sam proces proizvodnje bioplina, samim tim i povećati prinos proizvodnje električne energije. Napravili smo studiju tehničke dokumentacije. Prva studija takva koja po našem saznanju koja uopće postoji. Ono što je jednako bitno uz ispunjenje cilja jest da su otvorene neke nove mogućnosti. Radi se o tome da vi iz otpada jedne industrije možete dobiti nekakve visokovrijedne produkte. Ti visokovrijedni produkti mi smo ih uspjeli i kvantificirati i identificirati zahvaljujući opremi koju smo nabavili u sklopu projekta i tu nam se otvorilo jedno novo područje i ja se nadam da ćemo temeljem ovih rezultata prijavljivati se hoćemo na druge projekte, da li ćemo ih dobiti, to je sad pitanje vremena. Ali da, postoje indikacije da se upotreba ovih mikroorganizama može upotrebljavati i u neke druge svrhe. Rezultati ovoga istraživanja dobiveni su isključivo korištenjem supstrata tog gospodarskog subjekta, stoga je i tehničko-tehnološka dokumentacija napravljena ciljano za njihove potrebe. Međutim, metoda kao takva je primjenjiva za bilo koju industriju koja raspolaže sa poljoprivrednim otpadom, otpadom iz prehrambene industrije, drvnim otpadom, a da usput koristi zajedno stajsku gnojnicu ili bilo koju drugu gnojnicu kao supstrat za proizvodnju bioplina. Znači, metoda obrade ovog materijala s našim gljivama je uspješna za bilo koju industriju koja raspolaže sa određenim vrstama materijala, lignoceluloznog sastava, da sad ne ulazim previše u kemijski aspekt ovog svega. U sklopu projekta vrijednoga 6 milijuna kuna, PTF je opremio dva laboratorija koja mu ostaju u vlasništvu i koja će koristiti kako za diplomske radove, tako i daljnja istraživanja.